Poštovano vaše visoko preosvještenstvo, poštovani gospodine Luniću, poštovani doktore Pupovac, dragi Slavko Kojiću, dame i gospodo i sve one koji su ovako lijepo pozdravljeni. Meni je velika čast i zadovoljstvo, kako se to kaže, ali ovaj puta ne prigodničarski, nego iskreno pozdraviti vas na ovom petom kongresu. Ovo je jedna organizacija koja ima tradiciju koju smo mi u savjetu prepoznali. Da je tome tako, najbolje govore naše odluke koje nije bilo baš, a mislim da je to mjesto ovdje da se i kaže, u ovim okolnostima u kojima mi živimo, koje su eto postale ovih dana i slatke, nije bilo baš najlakše ubijediti što to znači i koliko je to važno, ne samo za srpsku nacionalnu manjinu, ne samo za nacionalne manjine, nego za ovo društvo, njegov razvitak. Jer iskreno govoreći, mi smo još uvijek ograničeni tropofobičnim jednim zidom u kojem se teško neke istine prepoznaju ili se uvijek gleda u rikverc, kako se to kaže u Zagrebu, umjesto naprijed. Jedino znanje, volja, neovisno ko je od kuda, ko je vjere, šta je, je ono što ovu zemlju i što općenito u Europi i u svijetu može odvesti naprijed. I o to treba poručiti sigurno s ovog kongresa. Ja osobno se zahvaljujem ljudima koji vode Privrednik, zahvaljujem se i saborskom zastupniku i članu savjeta dr. Bukovcu koji se puno založio za ovo. Zahvaljujem se i suradnji s ambasadom i uvaženom gospođom Nikolić. Dakle, sve u svemu, mladi, kad se postavlja pitanje koje ste postavili, ostati ili otići, ja vam mogu reći i preporučiti da smo spremni da ostanemo. Hvala vam lijepo.